U Vinkuranskom kamenolomu sinoć je svečano otvoreno peto izdanje Rocks and Stars festivala. Mnogobrojnu publiku zabavljala je grupa Parni Valjak, a zahvaljujući partnerima festivala, tvrtkama Bina Istra i Arena Hospitality Grupa, Općoj bolnici Pula doniran je potrebni uređaj u vrijednosti 20.000 eura. Festival Rocks and Stars at Cave Romane sinoć je otvorio svoja vrata. Peto izdanje festivala otvorila je grupa Parni Valjak. Prvi put. I, mislim, gala je mjesto, ali realno dobar koncert publika čini i izvođač. Ali ambijent stvara neku atmosferu, a ovo je vrlo jedinstven. Ja ne znam da li postoji negdje još ovako nešto slično. Festival je nastao u organizaciji Event Brika, te su organizaciji općine Medulin, turističke zajednice općine Medulin i turističke zajednice Istarske županije. A i ove godine, zahvaljujući partnerima festivala, tvrtkama Bina Istra i Arena Hospitality Group, Općoj bolnici Pula doniran potrebni uređaj u vrijednosti od 20.000 eura. Se uvijek bude usmjereno prema djeci i ove godine smo pitali našu pedijatriju pa su se odlučili za područje neonatologije, za baby term. Dakle, to je uređaj koji služi za u principu uvođenje, održavanje vitalnih funkcija, one najmanje nedonošati i male bebe sa malom porođenom težinom. Moram priznati da nekako je ovo sad već stvarno postala tradicija, da se nadam da će i trajati, kako pjesma Parnog Valjka kaže, pusti nek traje. Riječ je o festivalu koji iz godine u godinu opravdano potvrđuje svoj status događanja koji spaja turizam, kulturu i renomirane glazbenike. Uvelike ovakvi festivali doprinose razvoju lokalne sredine, jer od jednog zapuštenog kamenoloma napravili smo u Cave Romane jednu prepoznatljivu pozornicu diljem Europe, a to će vam kasnije direktor turističke zajednice reći o broju turista koji dolaze što na festivale, ali i u svom privatnom angažmanu dolaze ovdje posjetiti sam kamenolom. Općina u planu i u budućim projektima ima valorizaciju cijelog ovog područja u smislu brownfield investicije, kako bi se obnovila postojeća zgrada ruševna na ulazu i muzej kamena prikazati mještanima, ali koji ne znaju, ali i gostima koji dolaze na područje općine Medulin, što se na ovom prostoru radilo, prezentirati stare fotografije, ali i replike određenih strojeva. Cave Romane su definitivno postali mjesto na koje je prestižno, koje imamo puno poziva od regionalnih glazbenika, ljudi jednostavno, izvođači žele ovdje nastupati jer je njima također to jedan poseban experience, a mogu reći na polju elektroničke muzike Cave Romane su postale ove godine i svjetski brend. Večeras u sklopu festivala nastupaju Darko Rundek i Let 3, dok u petak na pozornicu dolazi jedan od najcjenjenijih glazbenika i kantautora u regiji. U petak je ona glazbena poslastica koja je rasprodana, Džiboni. Hoćemo malo odmoriti kroz srpanj i u kolovozu imamo 2.8. Dire Straits Legacy, to je najbliže Dire Straitsima što možemo vidjeti, originalna postava Dire Straitsa, bez nažalost glavnog vokala, ali Muse je ta koju oni oduvijek sviraju sa Dire Straitsima. I za kraj malo Talijana, Esterolija Brothers, mislim da će to biti super završetak, 2 sata talijanskih hitova, ne može biti loše.